Biblija je važna knjiga, ali je stvarno velika. Da, to je zbirka više knjiga napisanih kroz dugi vremenski period, ali sve one zajedno pričaju jedinstvenu priču. Dakle, o čemu Biblija priča? Ona započinje tako što nam predstavlja predivan stvoritelja svega, biće koje zovemo Bog. On ima moć uzeti mračni kaos nestvorenog svijeta i napraviti red i ljepotu i vrt pun života. Kako bi okrunio taj uspjeh, Bog postavlja stvorenja koja naziva čovječanstvo. Ili hebrejski Adam. Oni su stvoreni na Božju sliku. To znači da su poslani vladati ovim prelijepim svijetom u Božje ime, koristeći sav njegov potencijal i stvarajući još više ljepote i reda. Ovo je priča o ljudima koji svoju moć koriste da smisleno rade i pridonose životu. Ali pitanje je kako? Da, čovječanstvo sada stoji pred izborom koji je predstavljen drvetom. Ljudi mogu surađivati s Bogom i naći slobodu pouzdajući se u njegovu spoznaju dobra i zla. Ili mogli bi uzeti moć i sami odrediti što je dobro, a što zlo, što će ih, upozorava Bog, ubiti. Čuju glas mračnog tajanstvenog bića koji im govori: odabir je jednostavan. Uzmite plod, dat će vam moć i slobodu da vladate svijetom kako vi želite. I oni su posegnuli za tim znanjem. Kao posljedica toga postali su sumnjičavi i sebični. To dovodi do razorenih odnosa, nasilja i grabeži, te konačno do cijele civilizacije Babilona koji je zlo definirao kao dobro. Zato je Bog raspršio ovaj pokvareni ljudski projekt. Ovdje biblijska priča uzima važan zaokret. Pratimo priču o muškarcu i ženi koji izlaze iz Babilona, Abrahamu i Sari. Da, Bog obećava da će iz njih proizaći novi ljudi, narod koji dobiva novu priliku da izabere dobro. Ako uspiju, otvorit će novi put za ostatak čovječanstva. Zato ostatak biblijske priče govori o ovoj obitelji. I ne ide im dobro. Unatoč Božjem osobnom vodstvu, Abrahamova obitelj pada u isto iskušenje da, bez Boga, redefinira dobro i zlo kako njima paše. Čak i kad su im najbolji ljudi bili na vlasti, vladari koji su voljeli Božje vodstvo i imali božansku mudrost, ali i oni su popustili. Proroci su upozoravali Izrael kako će ga ti odabiri odvesti nazad u Babilon, ovaj put kao robove u izgnanstvo. Točno se to dogodilo. Čak i uz Božje osobno vodstvo Izrael pada. Tko može uspjeti? Pa proroci su rekli da tu priči nije kraj. Bog će Izraelcima poslati novog vođu da prekrije njihove neuspjehe i preobrazi srca i umove ljudi kako bi mogli izabrati ono što je dobro. I tako završava dio Biblije koji se zove Stari Zavjet. Ta obećanja ostaju u zraku. Zatim se biblijska priča nastavlja u Novom Zavjetu. Upoznajemo čovjeka koji dolazi iz loze izraelskih kraljeva, Isusa iz Nazareta. On tvrdi da će ispuniti sva ova obećanja. Suočio se s onim mračnim tajanstvenim zlom kojim se sve čovječanstvo podložilo i odupro se njegovoj moći. Onda je objavio kako je Bog došao vladati svijetom kroz njega. Isus je poučavao o Božjoj definiciji dobra i zla. A rekao je kako se prava moć nalazi u služenju drugima. Prema Isusu, ljudi koji vole siromašne, pa čak i svoje neprijatelje, to su ljudi koji će u konačnici vladati svijetom. To je zbunjujuće, ali i preljepo. Kao i tvrdnja koja se nastavlja u priči o Isusu da je on Bog koji je postao čovjekom, da za Izrael i za cijelo čovječanstvo postane ono što mi nikad ne bismo mogli biti samima sebi. Došao je preuzeti na sebe posljedice našeg zla. Njegova se požrtvovna ljubav pokazala moćnijom od zla, moćnijom i od smrti. Sada čovječanstvo pred sobom ima novi izbor, koji predstavlja novo drvo. Pridržavati se starog načina života ili se upustiti u ovaj novi. U priči oni koji odaberu Isusov put osjete kako su ispunjeni Božjom snagom. Ljudi koji znaju da su voljeni i da im je Bog oprostio mogu postati ljudi koji zauzvrat vole i praštaju drugima. Isusov se pokret brzo proširio svijetom, osnivajući nove zajednice ljudi koji slijede Isusov put. Ali se suočavaju s problemima. Izvana progonili su ih ljudi koji su bili na vlasti. Iznutra bilo je zbrke, čak i kompromisa. Da, jer je slijediti Isusa doista teško. Stoga su vođe pokreta, nazvani apostoli, pisali pisma kako bi utješili i ohrabrili te zajednice da ostanu vjerne teškom Isusovom putu. Svi su pozvani da iščekuju dan kad će Isus doći i sve promijeniti. Biblija završava ukazivanjem na budućnost kada će se sve krivo ispraviti, kada će zlo biti iskorijenjeno, nebo i zemlja ujedinjeni i ljudi će vladati svijetom zajedno u ljubavi i sili Božjoj. U redu, dakle to je priča o Bibliji.
spaja sve ove knjige zajedno. Zanimljivost je da svaka knjiga sadrži različitu književnu vrstu koja gradi priču na jedinstven način. To će istražiti naš sljedeći video.